U ovoj kući ima jedan, gore malo više ima jedna gospođa, pa tu malo dalje još starija isto, još jedna i ostalo niko. Priča je to sela Zavalje udaljenog tek nekoliko kilometara od Bihaća. Za većinu građana to je kraj kojim prođu kada krenu planinariti. Tek poneki lavež pasa podsjeti da u nekoj kući ima života. Jedini mještani su starije osobe, a među njima i 86-godišnja Ana Bujanović. Puno se robilo ljudi, djece, neki mladi, sad nema ništa. Nema čovjeka da vidiš ovdan nekada. Da mi Bog hoće da primi, nešto me drži dugo. A nemam želje za život, jer sam to sam. A što mogu, djeca daleko. Već godinama BH sela izumiru. Ožive tek nekoliko puta godišnji kada su blagdani. A svaki Ana nestrpljivo iščekuje jer joj upravo tada dođu djeca koja žive u inostranstvu. Sretna je jer joj danas mogu pomoći i olakšati tešku svakodnevnicu. Vrlo staro selo je gotovo i pitanje je za 10 godina kog ćemo naći tu kad dođe. Ambulanta u Zavalju već duže vrijeme ne radi, kao ni područna škola koja je zatvorena 2008. godine zbog manjeg broja djece. Samim gašenjem sela naravno da se gase i škole. Ono što mi možemo i što trebamo, dakle da kažemo mi, to je da jačamo selo i da nikako ne dozvolimo da se škole gase. Dok ima jedno dijete u selu, potrebno je da postoji škola. Bosna i Hercegovina zauzima prvo mjesto na listi zemalja s najvećim smanjenjem broja stanovnika na svijetu. Rođenih je sve manje, a umrlih sve više. O tom društvenom problemu vlasti malo govore i još manje rade na pronalaženju rješenja, ističe demograf Stevo Pašavić. Mi imamo već stanovništvo u dubokoj starosti, što nije dobro. Imamo vrlo izlažen indeks starenja, koji je negdje 2,5 puta, a on se veći u odnosu, to je odnos 65 i više godina stanovništva prema mladom stanovništvu do 15 godina. Zamislite, umjesto da je obrnut proces. Pusto, sa pomalo tužnim izgledom i bez ljudi. Slika je to ne samo ovog sela, nego i brojnih drugih širom Bosne i Hercegovine. Rijetki su oni koji posjete rodnu Gruru, koja iz dana u dan odlazi u zaborav. Armin Pašić, BHT1, Bihać.